Više od 43 tisuće osoba s invaliditetom živi na području Osječko-baranjske županije. Od toga 2,5 tisuće ih boluje od najtežeg oblika. Nažalost, oni još uvijek nisu dovoljno uključeni u svakodnevni život zajednice, čulo se na okruglom stolu u Osijeku. Prepreke su najčešće, znači nedostupnost javnog prijevoza, nepristupačna vozila, nepristupačna stajališta, popratna infrastruktura, informacije bitne za prijevoz. Za ovaj okrugli stol želimo ukazati koji su to problemi i prepreke s kojima se susreću osobe s invaliditetom na ovom području i iznijeti konkretne prijedloge, neke primjere dobre prakse, temelje kojih će onda predstavnici općina i gradova moći donositi mjere i poduzimati aktivnosti kojima će osobe s invaliditetom na njihovom području imati osiguran pristupačan prijevoz. Sve te prepreke dovode do nemogućnosti odlaska u školu, fakultet, traženja posla i socijalnog uključivanja poput odlaska u kazalište, u kino, na utakmice i sl. Načini rješavanja su, znači, povezivanje, ako govorimo o ruralnim mjestima, općinama, povezivanja, podrška udrugama koje pružaju uslugu pristupačnog prijevoza, imaju prilagođena vozila, osmišljavanje projekata, nekakva proaktivnost u iznalaženju rješenja i osiguranje dostupnosti, evo ako govorimo konkretno, prijevoza pri prilagođenim vozilima. Njima je potrebna pristupačna stajališta, pristupačna i sva vozila kojima se prevoze. Potrebna je, recimo u mjestima gdje nema javnog prijevoza, potrebni su prilagođeni kombi u koji se može ući sa invalidskim kolicima ili nekim drugim ortopedskim pomagalom. Jedna od tema bio je i projekt Upit to go, kojeg već treću godinu za redom provodi udruga paraplegičara i tetraplegičara Osječko-baranjske županije i koji je bazirana na usluzi međumjesnog prijevoza, čija je vrijednost gotovo 60 tisuća eura.